Točimo ga rođeno u ovome gradu, pa ćemo u ovoj litiji da idemo do mjesta njegovog rođenja. Tu smo i zajedno sa našim Jovanom Vladimirom, koji je otprilike u isto vrijeme kada je Vladimir krstio Kijevsku Rus, on je ovdje žrtvovao sebe za crkvu Božju, za narod svoj. Jovan Vladimir ovdje u